Dobar dan, dragi moji posjetitelji. Vrijeme, barem u Zagrebu, nije baš sjajno, ali nadam se da ste svi zdravi, siti, na toplom i okruženi ljubavlju svojih bližnjih. Približava nam se 1. studenoga, to je dan svih svetih, kada se prisjećamo svojih mrtvih. Otud malo duži uvod i tumačenje zajedničke karte Vremeplov. Nadam se da će vam njeno tumačenje biti zanimljivo i korisno. Karta Vremeplov govori o nasljeđenim obrascima, naučenim lekcijama, ali isto tako i o odavanju počasti prošlosti. Vrlo često oslanjamo se na priče koje smo naslijedili od predaka, obitelji, općenito kulture i svijeta oko nas, kako bismo izgradili našu stvarnost. Ako i razvijamo neke nove priče, često gradimo na starim temeljima, pa onda poslije popravljamo sve ako možemo ili rušimo kako bismo počeli sve novo i ispočetka. Naravno da je uputno integrirati najbolje i najmoćnije osobine svojih predaka u naše živote, kako ne bismo morali ponovno prolaziti njihove teškoće i njihove greške. Ponekad je pametno pogledati u prošlost kako bismo dobili odgovor na sadašnju situaciju. Što možemo naučiti od svojih predaka? Koje osobine možemo usvojiti kako bismo mudro prošli kroz neki izazov? Što možemo učiniti drugačije? Loša povijest se ponavlja samo ako dozvolimo da se ponavlja loša prošlost. Ponekad slijepo ulazimo u zamke postavljene u prošlosti, to jest ponavljamo obrazac. A sada je vrijeme zrelo za promjenu. Učinimo to. Najbolje što možemo učiniti je uzeti pauzu, odmoriti se i svjesno odlučiti sljedeći put učiniti drugačije. To jednostavno moramo osvijestiti. Ako uvijek radimo isto, i rezultat je uvijek isti. Zato napravimo drukčiji izbor kako bismo konačno dobili traženi rezultat. Sada odaberite svoju kartu. Imate na raspolaganju 3 karte. Pa krenimo. Prva karta. Karta beskonačne mogućnosti nam ukazuje da svijet gledamo kroz objektiv svojih životnih iskustava, uvjetovanja osobnošću, kroz filter. I onda taj filter određuje vjerujete li da je život pun mogućnosti ili je život pun ograničenja s nekakvim konačnim rasponom i opsegom.
tada kada su vaše očekivanja utemeljena na nedostatku i ograničenju, zaista je teško vidjeti što nam je zaista dostupno. Danas je došlo vrijeme da sebi postavite pitanje. Postoji li više nego se meni čini? Znam li intuitivno da u životu postoji više? I jesam li spreman ili jesam li spremna djelovati u tom smjeru? Kako vjerujete, tako će vam i biti. Vaša energija privlači ono kakva ta energija jest. A opet, sve je moguće mijenjati. Ako želite, možete se otvoriti većoj i boljoj verziji i smislenijem i bogatijem životu. Stanite danas raširenih ruku i budite spremni primiti. Što je to što želite? Druga karta. Veliko i puno. Govori o praksi zahvalnosti, spoznaj da ste vrijedni primiti, posvećivanju namjerama, osjećaju vrijednosti, otpuštanju vezanosti za formu. Prava priroda blagostanja je osjećaj zahvalnosti i spremnost da to podijelite s drugima. Blagostanje nije posjedovanje stvari, nego određena kvaliteta osjećaja. Istina je da uvijek ima dovoljno. Ima dovoljno vremena, ima dovoljno mogućnosti da se izrazite, povežete sa svojom strašću i svrhom. Započnite dan uronjeni u zahvalnost za ono što već imate, a i za ono što još ne možete vidjeti. Ali znajte da vaše potrebe mogu biti ispunjene. Usporedba s drugima nije konstruktivna. Fokusirajmo se na to da su naši životi jedinstveni i puni potencijala koji je također jedinstven. Osjećaj zahvalnosti je čarobni osjećaj za otvaranje ka izobilju. Probajte i vidjet ćete da čuda nalaze nevjerojatan način da se pojave u vašem životu. Razmišljajte kako se osjećate kada imate dovoljno. Ne vežite se na ono što nemate. Treća karta. U savršenom skladu. Ključni pojmovi vezani za ovu kartu su zajedništvo, zdravo partnerstvo, posvećenost vezi, suradnja s drugima, međusobna ovisnost. Ovo je vrijeme kada ulazite u zdrave, skladne odnose i partnerstva. Ovdje je ključna riječ suradnja. Pozvani ste istražiti potencijalna svojstva u obvezi prema drugoj osobi, čak i sebi. Potrebno je da znate da ne morate biti kao i ostali.
Svi mi imamo različite talente. Biti autentičan znači biti svoj. Biti ono što jeste. A autentičnost nas zapravo dovodi u sklad i harmoniju s drugima. Svatko od nas je element koji nije ni nadređen niti podređen. Naša harmonija zapravo leži u različitosti. Ovdje se krije i malo upozorenje. Pripazite da uvjetovani prethodnim bolnim iskustvima ne očekujete opet negativno. Na primjer izdaju, pa da ne sabotirate zapravo sami sebe. Oprostite sebi svoje stare pogreške, napravite pošteni inventar i počnite cijeniti i prihvaćati sebe. Samo budite iskreni prema sebi i spremni izliječiti stare rane i sve će biti dobro. Vrijeme pred vama može biti stvarno sretno vrijeme. Toliko za sada. Nadam se da vam je bilo interesantno i zanimljivo, možda čak i korisno. Hvala vam na komentarima, lajkovima i pretplatama. Čujemo se za tjedan dana. Čuvajte se. Ćao.